ja vas pozivam da minutom šutnje odamo počast svim poginulim braniteljima, svim umrlim članovima Hrvatske demokratske zajednice, posebno svim utemeljiteljima Hrvatske demokratske zajednice u Busovači, a evo posebno nedavno pokopano preminulog našeg Pere Korića. Pokoj vječni, dalje gospodine. Počivao miru Božijem. Znak mog obježavanja je zamisli da se prvenstveno ono što je najvažnije sretemo, da razgovaramo da kroz ovu jednu akademiju izdesovali određene, da se prisjetimo svih onih događanja koja su bili protekli 23 godine, posebno u ovoj zadnjoj godini, da evo odamo počast svima onima koji su doprinijeli za 23 godine Hrvatske demokratske zajednice. Planirali smo da ne dužimo ovdje, da se više družimo gore u neformalnim razgovorima i to ono što čini i Hrvatsku i demokratsku i zajednicu. Planirali smo znači da evo kratko nekoliko obraćanja, prvo ćemo se obratiti do predsjednika općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice, općinskog odbora Busovača, gospodin Marinko Čavara, kandidat za načelnika na proteklim izborima, pa ja ga pozivam da snosi obranu. Izvolite, gospodin Marinko. Hvala, gospodine predsjedniče. Dame i gospodo, dragi stranački prijatelji, srdačno vas pozdravljam. I ovim putem želim da izrazim zahvalnost na provedenim aktivnostima koje su vezane za lokalne izbore. Mi smo već u prvom tjednu nakon izbora putem valova naše rade postaje Busovača kazali hvala svim biračima koji su izašli na izbore i izvršili svoju građansku obavezu. Ja koristim evo i ovu prigodu da se svima vama koji ste radili na izbornoj promidžbi za lokalne izbore, promatračima, članoma biračkih odbora, svim simpatizerima koji su bili s nama na izbornim tribinama, predizbornim skupovima, cijelom izbornom stožeru, svima vama koji ste svojom potporom na razne načine pomogli našu viziju da od srca kažemo hvala. Hvala svim biračima koji su glasovali za listu HDZ-a BiH za općinsko vijeće i kandidata za načelnika. Hvala svima koji su prihvatili naš poziv i podržali moju malenkost kao našeg zajedničkog kandidata za načelnika općine. Dragi prijatelji i birači, najčetilovitiji način da vam izrazim svoju zahvalnost na glasovima sa prethodnih izbora bio bi da svakom osobno stegnem ruku i kažem veliko hvala. Nažalost ili na sreću, to je praktično neizvodivo jer smo dobili povjerenje 3, odnosno 4 tisuće birača. Naša zahvalnost će biti oličena u poštenom i predanom radu vijećnika u općinskom vijeću Busovača koje će biti usmjereno na opće dobro. Važno je istaći da smo potvrdili poziciju najjače stranke hrvatskog naroda na općini, ali i u federaciji BiH, da smo nastavili tendenciju rasta jer naš rezultat je bolji nego na prethodnim izborima. Ova potvrda naše snage i reputacije nas obavezuje da ne spavamo na lovorkama. Pred nama je nastavak teškog i trnovitog puta ka oporavku i stabilizaciji, jer ipak i pored velikog broja glasova i značajnog napretka, nije to bilo dovoljno da ostvarimo cilj, poziciju načelnika općine i većinu u općinskom vijeću. Sigurni smo da ste već upoznati sa našim planom rada koji smo više puta ponavljali u kampanju. Nećemo ni milimetar odstupiti od toga. Sa punim kapacitetom ulazimo u vršenje vlasti, svjesne odgovornosti koju preuzimamo, ali zbog toga se i bavimo politikom da bi pružili svoj maksimum za opće dobro. Često je to jako nezahvalna uloga. Kritike su stalne, pohvale rijetke, ali birače ne možeš prevariti praznom pričom, a naša djela su privukla nove mase da na biralištu stave X pored imena HDZ-a BiH. Velika zahvalnost ide ka svim našim kandidatima sa liste od broja 1 do broja 27. Odabrana imena koja su prihvatila odgovornost reprezentiranja naše politike odradili su postao perfektno. Nijedan naš kandidat nije na tribinama prozivao tuđi nerad, nego je istančano govorio o onome što smo radili i što ćemo u budućnosti raditi. Često sam se susretao sa komentarima da su neke stranke kandidirale osobe koje ničim nisu zavrijedile da se nađu na listi, ali nitko nije mogao naći ni jednog našeg kandidata sa mrljom ili sa neadekvatnim kapacitetom da obavlja vijećničku dužnost. Nijanse su odlučivale tko će koju poziciju zauzeti unutar liste, jer to je manje bitno. Naša politika je jasna i nije bitno ime i prezime čovjeka koji će je zastupati.
Nemoguće je marginalizirati naš uspjeh i ogromno je zadovoljstvo biti član ovakve kompaktne i uspješne političke stranke. Vrata ureda HDZ-a BiH Busovača će za 15 dana biti otvorena, a i vrata naše prijateljice općinskog vijeća, gospođe Mirjane Plavić, s kojoj sam evo razgovarao i neposredno prije ovog skupa i dogovorili smo se da i to u oblicima budući se ona neće obraćati i njena vrata su također svakodnevno otvorena. Naši telefoni su vam uvijek dostupni. Mi smo u savezu s vama i svaka naša odluka će biti i vaša odluka. Hvala vam. Zvanicu Komšić da nam se obrati, a samo prije toga da kažem da je zajednica žena jedno veliko, veliko osvježenje u radu Hrvatske demokratske zajednice. Ono što mi nismo nikad uspjeli pokrenuti na takav način u toliko mjeri žene, to je učinila ova naša zajednica. Hvala Zvanice i izvoli. Poštovane stranačke kolege, ja vas lijepo pozdravljam i drago mi je na ovakvoj najavi od gospodina predsjednika. Ipak je ovo velika čast. Ja ću vam pročitati neke stvari o našim aktivnostima. Znači, zajednica žena Kraljica Katarina Kosača, Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, je zasebna organizacija unutar HDZ-BiH različitih kategorija i nacionalnosti na prostoru Bosne i Hercegovine koji prihvaćaju program, statut i programska načela Hrvatske demokratske zajednice i kao jedna od stupova Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Cilj i djelovanje zajednice žena jeste promicanje ravnopravnosti spolova kao temeljnog kriterija demokracije, zalaganje za što bolji kvalitetni život obitelji, koja je temelj zdravog sretnog društva u cjelini, zalaganje za promicanje ljudskih prava i sloboda, s posebnim naglaskom na osobe s posebnim potrebama, djecu, starije i nemoćne, borbu protiv nasilja nad ženama i djecom. Moja obveza je sada da nastojati da to ne bude predugo, da se malo prisjetim na njenih prvih dana, ali evo nastojati da više govorimo o aktualnoj problematici, pretpostavljam da vas to najviše interesira. Naravno, 23. obljetnica je povod i za radost, unatoč svih onih okolnostima, naravno u životu svakog, i od nas, u životu svakog naroda ima i teških trenutaka, ali uvijek treba naći načina kako i kroz te trenutke teške provesti sa određenom dozom radosti života. Naravno se kroz ovu 23. obljetnicu najviše prisjećamo onih početnih prvih dana organiziranja Hrvatske demokratske zajednice, kad su hrabri i odvažni shvatili vrijednost i važnost trenutka u kojem se može nešto napraviti za hrvatski narod, u jednoj turbulenciji političkih događanja u Europi, a posebno na prostoru Balkana, da su shvatili da kroz jednu jaku političku organizaciju kao što je Hrvatska demokratska zajednica koja je počela se organizirati iz Republike Hrvatske, da možemo naći u svoj prostor organizirati i pripremiti za obranu koja je nažalost neminovno slijedila i pokazalo se znači, da nije bilo Hrvatske demokratske zajednice, odnosno gdje se Hrvatska demokratska zajednica tad organizirala, gdje je organizirala Hrvatsko vijeće obrane i obranu, tu smo uglavnom i opstali. I tu pokazuje se još jedno jedinstvo, ono s onima koji su zajedno branili, svi smo mi znači bili dio te obrane i da ne može niko razdvajati i pokušavati staviti na suprotne strane i branitelje i pripadnike HDZ-a jer smatramo da je to jedno. Naravno, ono smo se prisjetili što sam vas pozvao da se prisjetimo u minuti šutnje posebno svih onih koji su dali doprinos i odvažnost u onim vremenima, sjećate se kako je bilo. Nemjerno se većina sjećala i mladi, pa se ne sjećam sigurno 90. godina, još onaj sustav policije, kakav je bio 45 godina, neki je strah uvijek visio ako nešto uradite protiv nečega što je ostavljeno. Oni se odvažili, rekao sam već uvažavajući čovjek trenutke i pokrenuo se aktivnost na organiziranju Hrvatske demokratske zajednice i još jednom, znači izražavam im posebnu zahvalnost i počast svima njima koji su tim važnim trenucima bili spremni i sposobni organizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu. Naravno, sjećamo se svih onih prijedloga mirovnih planova koji su iz bilo kojih razloga ovakvih, onakvih nisu uspjeli, a koji su predlagali neko mirno rješenje na prostoru bivše Jugoslavije. Nažalost, oni nisu uspjeli, to nam je poznato, i vidite kako se dalje odvija taj jedan, znači prvo, možda jedan strašni rat, a onda kasnije kako su dalje slijedile i optužnice i druge izmjene
ustava i svega onoga što je dolazilo od međunarodne zajednice. Mnogi sad analiziraju da je sve to dio jednog plana kako destabilizirati ovaj prostor, kako ukupnim odnosima upravljati ovim prostorom, naravno sve u svojih interesa. Svi ovi planovi koji su imali su onove Kutiljerov, Stoltenbergov, tako dalje planovi, nudu su neki način reorganiziranja Bosne i Hercegovine. Evo, a svjedoci smo koje slučajnosti da i danas imamo neke planove koji se nude reorganizaciji i Federacije Bosne i Hercegovine, što na kraju pokaže da imamo došlo na neki način zavrtili krug, a između je puno toga što događamo. Naravno, kad pogledamo na sve načine kako nam je bilo teško, pa kad smo bili opkoljeni, znači potova i prostor središnje Bosne, na koji način nam se pokušalo destabilizirati i u ratu, a kako je posle rata se pokušavalo na neki način, sjećate se, formiranjem raznih stranaka, pometanjem raznih teza, da se pokaže kako ne možemo zajedno funkcionirati, odnosno kako nam se oslabilo ostvarivanje svojih ciljeva. Okolnosti u kojima smo djelovali, bilo su prvo što je 45 godina, svi su ljudi koji su živjeli u tom sustavu, naslijedili mehanizam jednopartijskog sustava, način funkcioniranja tog sustava i što smo, evo, i članovi Hrvatske demokratske zajednice, teško su mogli izaći iz toga, evo, na svu sreću, pa je to prevladalo demokratski sustav, i da smo na takav način prevazilazili te probleme. Naravno da u svim ovim okolnostima, rekao sam prvo rata, onda provođenje mirovnih sporazuma kao što je Vašingtonski sporazum, posjetio vas, Vašingtonski donio mir u Federaciji, definirao je da se ukida Hrvatska Republika Herceg Bosna, da se na neki način ukida Republika Bosna i Hercegovina, da se to stapa u Federaciju u kojoj su bili Hrvati potpuno ravnopravni sa Bošnjacima, a opet to je bio temelj za Daytonski mirovni sporazum 95. godine, znači nekih godinu i pol dana kasnije, u kojem se definirano znači da postoje dva entiteta, tri naroda u kojima su trebali Hrvati i Bošnjaci ostvarivati svoju konstitutivnost u Federaciji, a Srbi u Republici Srpskoj. Naravno, to je promijenila odluka Ustavnog suda o konstitutivnosti svih naroda čitavom prostoru Bosne i Hercegovine, što je dovelo do toga do promjena Ustava i Bosne, odnosno entiteta, a znate na koji način, da je visoki predstavnik u Federaciji nametno ustavne promjene koje su potpisali hrvatske stranke koje su sudjelovale u Alijansi za promjene. A posjeću vas, 2001. godine formirala je Alijansa za promjene, naravno na čelu sa SDP-om, u kojem su sudjelovale stranka za biti tako da i druge bošnjačke stranke, a sa hrvatske strane sudjelovale su stranke koje uopće nemaju hrvatski legitimitet. Prvenstvo Narodna stranka Radno za boljitak, a onda minorna stranka NHI, Nova Hrvatska inicijativa, bez zaboravljenika i što znači NHI. U smislu da formalno glume da su to predstavnici, odnosno da ima Hrvata, ali oni ne održavaju volju hrvatskog naroda, kao što se kasnije, evo, kad pratimo, da se to događa i u platformi. Sve to praćeno, sjećate se, ubojstvima Hrvata, povratnika u Travniku, policajaca u Travniku, pa na kraju ubistvo i do ministra, znači zamjenika ministra policije u Federaciji gospodina Joze Leotara. Ništa od toga na kraju nije otkriveno koji je počinitelj, ali je stvarao jednu sliku otežavanja povratka Hrvata i nemogućnosti funkcioniranja i sudjelovanja u odlučivanju u Federaciji. Naravno, poslije toga sjećamo se da je dolazi do 2006. godine novi val pokušaja da se ustavno reorganizira Bosna i Hercegovina i na taj način kao što je bilo u rješenju travanjski paket, kad se pokušalo i kad se došlo do jednog rješenja koje nije idealno, ali je omogućavalo da se na državnoj razini osigura paritet konsenzus i rotacija, što nam je stalno zagovor, osim jednog nemogućnosti da se riješi entitetsko glasovanje koje u ovom slučaju u postojanju dva entiteta, Hrvati nisu imali tu mogućnost, međutim ostalo je davalo puno više prostora. Kad gledamo iz ovog sastajališta da smo daleko od tih rješenja koja su bila definirana u travanjskom paketu, onda možemo izraziti žalost što taj travanjski paket nije prošao, jer i tako smo govorili, on nije idealan, nije ostvarenje svih hrvatskih težnji, ali mnogo me poboljšava poziciju nego onom kojoj smo bili. Međutim, za dva glasa travanjski paket nije prošao, znate da je to iskorišten kao povod organiziranja i novih stranaka, prvenstveno 1990, HDZ 1990, koji su tumačili da je to bio razlog osnivanja, mada znamo da je
8 mjeseci ranije, znači osnovana ta stranka kad se dovodilo do razilaženja na petom saboru, na saboru Hrvatske demokratske zajednice 2005. godine. Naravno, svaki izbori, znači kad se sudjelovali pa i pitanje alijanse, zbog malog biračkog tijela, odnosno na biračko tijelo Bošnjaka i Srba, događalo se da je teško popuniti kvote u zastupničkim tijelima, evo i u federaciji, posebno se najviše očituje ta nejednakost, i da u tom segmentu je teško izboriti tu ravnopravnost i da oni mehanizmi koji su uspostavljeni i u Vašingtonu i u Daytonu nisu dovoljni, i da smo, znači evo još od završetka, od samog popisivanja Daytona, zagovarao da su nam neophodne ustavne promjene koje će osigurati da ne bude samo formalna ravnopravnost i konstitutivnost, nego da ona bude stvarna i provediva. Posebno danas, evo drugoga ožujka, jučer se obilježavalo na jednom dijelu Bosne i Hercegovine dan neovisnosti, jer kod mnogih vjerojatno rađa dilemu šta mi smo glasali za referendum, a evo ne, obilježavamo taj dan neovisnosti, vrlo jednostavno. Znači, zakona o državnim blagdanima nema. Znači, dan neovisnosti uopće nije definiran kao državni praznik. A s druge strane, Hrvati koji su glasovali za referendumsko pitanje, znači referendumsko pitanje, možda ću malo pogriješiti u nekoj riječi, ali u suštini je značilo pitanje jeste li za Bosnu i Hercegovinu državno ravnopravnih građana, naroda, muslimana, Srba i Hrvata. Međutim, da li je ta država danas takva? Znači, ako je to referendumsko pitanje, odnosno referendum, bio povod neposredan da međunarodna zajednica prizna subjektivitet i neovisnost Bosne i Hercegovine, onda kako možemo biti sretni što smo to uspostavili ako ona danas nije ni blizu toga što bi trebala biti i zašto smo ovaj glasali. Iz tog razloga jedan odnos, znači evo hrvatskih političkih stranaka prema tom danu, znači mi jesmo glasali za referendum i sad u našim programskim načelima i Ustavu je za jedinstvenu smo Bosnu i Hercegovinu, za jedinstvenu naravno, ali Bosnu i Hercegovinu koja će prvenstveno uvažavati ravnopravnost konstitutivnih naroda, građana i svih ostalih koji žive u njoj. Na tome, mnogi nastoje i ono što je često ovaj teza, zašto vi ne volite reprezentaciju Bosne i Hercegovine, zašto ne volite državu i tako dalje, a nešto da bi se volilo, to je stvar da vam nešto dopada, ali tako, onda se polazi ta ljubav. Ali neko želi nasilu, vi morate voliti Bosnu i Hercegovinu, morate voliti reprezentaciju Bosne i Hercegovine, bez obzira što ona ne odražava i volju hrvatskog naroda. Što je jedan apsurd, ali to postaje tako lakomo se u javnosti tumači da to više prešlo sve granice, da vas neko pita, a zašto ti ne voliš nekoga, pa zato što mi se ne sviđa. Lopšo. Prema tome, na takav način, mislim da ću morati u javnost nekad biti drski tako govoriti, jer možete voliti ono samo što vam je po vašoj mjeri, što vama odgovara, a hrvatskom narodu ovakav ustroj Bosne i Hercegovine, posebno federacije, ne odgovara, jer je ona negacija prava naroda, ono osnovnog demokratskog prava, a to je da bira svoje predstavnike i da sudjeluje u odlučivanju o sudbini te države. Naravno, u svemu ovome, kako sam rekao, HDZ je počeo sa jednim ciljevima. Počeo je sa ciljevima, znači ravnopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, sa ciljevima u Hrvatskoj da se osigura i uspostavi hrvatska država. I kako sam često volim reći, to su dvije faze nekih naših planova. Jedna faza je napravljena, osigurana je hrvatska država kao neovisna država, a drugi plan, znači potpuna ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nije ostvaren, na tome moramo istrajati. Ciljevi su postavljeni kao pokreta. Znači, pokret se bori za takve ciljeve, ne stranka. Stranka rješava neke druge stvari. Međutim, u uvjetima djelovanja Bosne i Hercegovine, znači, mi imamo još uvijek ciljeve takve kao pokret, ali moramo djelovati kao stranka, jer to mnogo puta stvara problema u našem funkcioniranju. Znači, pitanje demokracije, unutarnjih stegovnih odnosa i tako dalje, ali jednostavno se mora. Ono što je sve otežava okolnosti, govorimo o okolnostima djelovanja Hrvatske demokratske zajednice, to je pitanje senzibiliziranja javnosti, za ono što je sad govorio, nametne se pitanje da vi ne volite Bosnu da ono, a ne pitate kakva je taj, šta se radi sa Bosnom i Hercegovinom. Pitanje senzibiliziranja javnosti, da li se prepoznaju ono što se događa, a to je prvenstvo odnosa da li imate medije preko koje ćete plasirati informacije. Znači, puno
puno nas ne prateći detaljno medije, ne vidimo koliko se tu laže, moram ovako reći laže, koliko se ne prenosi uopće događaje koji se dogodili, nek se oni friziraju i takvi se plasiraju i stvara se na ta sasvim druga slika nek što jest. Zato je prvo bilo što se i u ratu uradi, prvo se sluše informiranje, pa se onda potvori svoje informiranje i da se stvara jedna slika. Evo danas isto tako smo svjesni zašto smo stalno govorimo da ćemo raditi na tome i to od toga nećemo odustati, a to je stvaranje javnog medija, javnog servisa na hrvatskom jeziku i to ne znači samo na jeziku. Znači da ga Hrvati uređuju, da Hrvati biraju koje će vijesti prenijeti, koje neće, a neće biti važnije jer neki autobus u Indiji negdje u Bangladešu bilo gdje spao s ceste ili odnosno do događaja nekog stranjanja Hrvata bilo što. Drugo, prema tome, puno je važno uređivačka politika, ne samo jezik, ko što vlada jednom urednici reče, kaže, pa ja govorim i hrvatskim jezikom, šta je problem? Pitao me svi kanal čovječe. Znači, o tome ne znači samo ono što želi banalizirati, da je to govoren hrvatskim jezikom, nego želimo i uređivačku politiku i biranje tema, ono što je. Naravno, u svemu ovome, kad se doda ukupne politički problemi, stigla vam je ekonomska kriza koja jasno definira različite odnose. Preko ekonomske krize vidite po Europi da se upravlja i državama. Znači prvo nastane kriza, pa države padne u krizu, pa nemaju novaca, pa traže pomoć međunarodnih organizacija. Na tim međunarodnih organizacija kada je dobiti taj novac, ali ćemo morati uraditi to i to. Kad ovi uradi to i to, stvara nezadovoljstvo kod ljudi, onda dolazi do nemira i tako dalje, ono što je problem. Tako isto kod hrvatskog naroda, kad nema posla, kad firme ne rade, onda kome će vjerovati, to je jedna od strategija bila isto tako, to je ono što se uradilo sa Hercegovačkom bankom, jer se bila opasnost, nakon Hercegovačku banku Hrvati mogu biti puno uvezaniji financijski, moći financirati određene hrvatske projekte, što onda trebalo naravno srušiti. Vidjelo ste da je i to bilo dopušteno tenkovima u banku, razrušiti sve, kako bi se opet iz te stanje oslabile. Znači imali smo to stalno kontinuirano političko razdrobljavanje kroz više političkih partija, imali smo medijsku blokadu kroz ukidanje medija, prvenstveno kroz ukidanje, vidjeli ste, hrvatski medija na prostor Bosne i Hercegovine, a onda i financijsko oslabljenje kako bi se što više podijelilo i bilo plodno tlo za bilo kakve druge ideje oko podjela i ostalo. Ono što je gospodin Marinko govorio kao kandidat za načelnika u lokalnim izborima, ja ne mogu da se ne osvrnem kratko na lokalne izbore, da izrazim zadovoljstvo sa onim koliko smo se organizirali, koliko smo se angažirali, mada naravno uvijek može bolje, mogli smo i bolje, uvijek zavisi, evo, koji je današnji skup, znači općinski odbor je donio odluku, da ćemo to obilježiti prvo, da će to biti danas 11 sati, naravno, dogodilo se da pozivi idu preko članova općinskog odbora, preko predsjednika ogranaka, zasigurno svi znamo da je danas puno više ljudi želilo biti ovdje razgovarati, govoriti, međutim vjerojatno nisu dobili pozive, pa i to je slika na koji način mi svi funkcioniramo i da ono stanje u kojem je inače jesmo i kao stranka i kao narod odraz tog sustava koji funkcionira, kako funkcionira, ako bolje funkcionira u boljoj smo poziciji, ako manje funkcionira, manje smo. Međutim, ono što možemo govoriti za lokalne izbore, mislim da smo dobro podigli atmosferu, bili da smo digli, mobilizirali prvo članstvo, pa onda mobilizirali naše glasače. Međutim, pokazalo se opet ne u dovoljnoj mjeri, odnosno ne na razini koliko je to uradilo sa bošnjačke strane. Možemo analizirati i tražiti razloge zašto su oni uspjeli više mobilizirati, zašto je veći procenat njihovog izlaska, zašto je više glasova imaju sve njihove stranke koji naravno imaju bošnjački predznak, uz onaj mali broj članova stranaka kao što je SDP, SBB koji ne prepoznaju svu tu sliku, koji nisu bošnjaci, a tamo su članovi. Znači, tamo sad ukupan plan predizbornih aktivnosti, njihovu provjeru u cijelosti, sa niz aktivnosti, ovdje želim posebno zahvaliti svima onima koji su nam i materijalno i financijski pomogli da isfinanciramo sve ove aktivnosti koje smo imali u okviru općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Moja većina gospodarstvenika se odazvala našem pozivu da nam pomogli, što je jedan pozitivan pomak u odnosu na ranije izborne cikluse i naravno i ovim putem posebno zahvaljujem. Naravno, svjesni su i oni svi da ovo nije borba za poziciju Hrvatske demokratske zajednice,
ni za poziciju samo hrvatskom narodu. Ja sam pokazao da kadrovi Hrvatske demokratske zajednice, ili inače Hrvati, imaju jedan sustav razmišljanja, stvaranja vrijednosti i upravljanja procesima koji su na dobrobit svih, bez ikakvih isključivanja po bilo kojoj kriteriju koji može biti diskriminirajući. Ono kad sam govorio da neko drugi uspio više mobilizirati, a to se odnosi o samo recimo kad analiziramo po tri biračka mjesta gdje su dominantni evo, Bošnjaci ili Hrvati, tako imamo tri biračka mjesta u Lugovima, recimo gdje u načelu glasuju Bošnjaci, i na istima je bio odziv u prosjeku preko 80%. A dok je recimo na tri biračka mjesta gdje glasuju Hrvati, bare dva, Polje i Ravan, prosjek izlaska 70%. Znači samo tu je 10% razlika i tu je razlika u glasovima koja nam onemogućava da ostane veći. I ono što smo još primijetili, a to je da birački popisi ne odgovaraju stvarno stanju oni koji tu žive, koji tu borave, da približno 20% na biračkom popisu osoba koji imaju glasačko pravo nije tu, tako da ono što smo kroz biračke odbore, što kroz naše ogranke uspjeli, znači da smo praktički u mnogim mjestima potakli izlaznost približno 90%, ali evo očigledno da ni to nije bilo dovoljno. I činjenica jedna ono kad se već govorimo oko izbora, to je ono što je promovirano za Trebrenicu, što je javno promovirano, a to je po meni suprotno zakonu, niz ima elemenata koji je suprotni zakon, a to je da se lažno prijavite u neko mjesto kako bi glasali za to mjesto što je suprotno svim zakonima, a onda još što je posebno suprotno zakonu da određeni ministri iz određene oblasti koji su tretiraju materiju koja je vezana po pravima za prebivalište, znači osobe koje su imaju određena prava, ta su prava vezana za prebivalište. Ako borave na prostoru federacije, imaju ta prava, ako nisu na prebivalištem na prostoru federacije, nemaju ta prava, oni su javno na televiziji, u medijima, pred medijima potpisali odluke da oni koji se prijavi za Srebrenicu neće snositi nikakve posljedice po pitanju gubljenja prava koja su im definirana zakonom. Znači, to potpuno suprotno zakonu. Taj model namjerno javno promoviran, jer ko ima opravdanje, jer Srebrenica je veliko stratište, naravno, jedno je stradanje, a drugo je suprotno zakon ponašanja, što naravno uvijek treba razdvojiti. Međutim, taj model je promoviran kako bi se moglo bez medija govoriti kako u drugim sredinama to se može raditi. Tako imamo znači podataka da je puno onih koji imaju vikendice po Busovači, a imaju prebivalište u Zenci, da su glasali u Busovači, da se prijavili za prebivalište u Busovači, da čak i oni koji radi u općinskoj upravi, da imaju prebivalište u Zenci, da žive u Zenci, ali su prijavili prebivalište u Busovači, pa su glasali u Busovači. I tako da je očigledno da jedna strategija na takav način imati većinu, što jasno pokazuje s kojim ciljem. Znači samo malo kratko da vam još kažem, znači ovdje moram istaći da su u načelu bila dobra mobilizirana od članstva i glasača, međutim znači trebalo je podići na još veću razinu, jer s druge strane imali smo nenormalan izlazak, da u normalnim okolnostima ovo što smo mi uradili je fenomenalno, međutim opet kažem kad poredimo s druge strane nije dovoljno. Evo samo od kad se bira načelnik izravno, Nikta Petrović, naš gospodin Nikta Petrović, kandidat za načelnika, 2004. godine je dobio 2577 glasova. Nije od ovih kandidata koji su u tabelu, ovdje tad je bio protokandidat. Koji je bio protokandidat Nikta? Luši, jel tako? Ne izravno izborom. Nije. 2008. ne. 2008. je Nikta Petrović... Ja. 2008. godine Nikica Petrović kad ne značajno kad dobio 3520, znači 2004. godine izabrana sa 2577 glasova. 2008. sa 3523 glasa Nikica nije izabran. A izabran je Asim Mekić sa 3767 glasova. Evo moram sada da pratite rast broja glasova. I tad je Asim Mekić bio kandidat da dobio 316 glasova. 2012. prošle godine gospodin Marinko Čavara, naš kandidat za načelnika svih stranaka Hrvatske, dobio 4047 glasova i nije izabran, a Asim Mekić dobija 4735. Što jasno pokazuje
koliki je poraz, jer smo mi u predvoj kampanji, ako uspijemo da 4000 glasova nagura, to je sigurna pobjeda, međutim, na ovome smo i prebacili, međutim, nije pobjeda ni za, gotovo za 700 glasova. Ono što smo dobro uradili, mi sad to treba dalje poticati, treba još više imati prostor na pređiva, znači to su članovi biračkih odbora, moramo ranije početi edukaciju, moramo više i, da kažem, rigoroznije napraviti kriterije za izbor članova biračkih odbora, nas opet dogodilo nekoliko propusta. Dobro smo planirali da imamo koordinatora za svako biračko mjesto koje će koordinirati između članova biračkog, odnosno promatrača unutra i naše organizacije u ogranku, a to moramo dalje razvijati te mehanizme i naravno još ovo dalje unapređivati način prijevoza onih kojima je teško doći do biračkog mjesta ukoliko nemaju organiziran prijevoz od strane općinske organizacije. Ono što smo napravili dobro za ove izbore, to smo rano krenuli, a to smo dogovorili, znači, sa svim hrvatskim strankama da kandidat bude jedan, pa smo naravno fazi dogovorili da to bude iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. I evo, to smo prošli manje više ustupaka druge vrste, ja mislim da je to dobro, jer je bilo pritisaka i ono što se pokazalo u drugim općinama središnje Bosne, da nažalost mnoge druge stranke su unatoč potpisanih sporazuma o strateškoj suradnji i podupila neovisne kandidate, na taj način dovele da izgubimo, što je bilo nezamislivo, načelnika u Kreševu, da izgubimo načelnika u Vitezu, ono što je bilo moguće da ostvarimo, ali nismo ostvarili u Novom Travniku, u Jajcu i tako dalje. Na tome pokazalo se da, i sad sve više se pokazalo što sam ja još tvrdio na županijskom odboru, da je uradila financijska, da kažem, izdajnička veza financijska od strane SDA, izdajnička od Narodne stranke Rano za boljitak, uz neprepoznavanje opasnosti od strane članova 90. i prvenstva rukovodstva županijskog odbora, dogodilo se ovo da je u Vitezu, da su HDZ 1990 podržao neovisnog kandidata za načelnika, a s nama imaju sporazum o strateškoj suradnji, da su podržali neovisnog kandidata u Novom Travniku, a imaju s nama sporazum o strateškoj suradnji, da su kandidirali kandidata za načelnika u Krešovu, a imaju s nama stratešku suradnju, da su kandidirali kandidata u Kiseljaku, isto za načelnika, koji naravno nije imao šanse, međutim, žalostno je u tome što su i neki članovi Hrvatske demokratske zajednice ne prepoznajući u čemu sudjeluju, pristali na tako nešto, jer, evo Bože moj, on su sad će biti kandidat za načelnika, to njima nešto veliko, i ušli su u tu avanturu. Pokazalo se da je to avantura pogubna za središnju Bosnu, jer napomenut ću samo ovdje zašto je s druge strane jako važno, pa jedini prostor Bosni i Hercegovini koji je još multietičan je središnja Bosna. Znači, ukoliko, kad pogledamo sad banalno, s druge strane to riješimo, što ostaje problem? Zapadno Hercegovini dano, ali ja nudio da se odvoji, tako. Republika Srpska je već na neki način definirana u kojem procentu, u kojem stanovništvu. Znači, a to na neki način vide jedan dio međunarodne zajednice kao rješenje. Na tome, ukoliko mi sami u središnjoj Bosni ne prepoznamo kolika je to opasnost i ne uvežemo se s tim ciljem da osiguramo tu opstojnost, a to je da prvenstveno jedinstveno politički djelujemo, da ne nasjedamo na neke ideje, evo ova stranka, ona stranka, pa će ona bolje riješiti, jer Hrvata inače u Bosni jednostavno je premalo, kad smo ovo kao jedna stranka koja svoji dominanta broj glasova, ne možete utjecati na to ko će biti sutra u vlasti uz ovakvo ustavno uređenje, onda kako će sutra 10 malih strančica koji će imati po 10-20 tisuća glasova, znači neće ništa, a to je upravo cilj, ona stari cilj podijeli za radi pa vladaj i to je rješenje za sve njihove probleme. Što tiče još izbora, ako vam kažem par podataka, a to je znači da su sve bošnjačke stranke osvojile 8642 glasa, a kandidat, njihov kandidat za načelnika je osvojio 4735. Ovdje sam gledao sam broj, znači za načelnika ukupno je osvojen važeći glasova. 8782, zajedno i Banjenkovi glasovi i Jasmovi, a za stranke, znači za liste za općinsko vijeće, 8642, što je 140 glasova razlike. Evo, pitanje da li to nevažeći, jer je kad su veći broj lista, veći broj kandidata, moguće nema više nevažeći, međutim, pitanje interesantno, znači da od ovih 140 glasova razlike, Mladenko, znači kao kandidat za načelnika, je dobio 30 glasova više nego sve hrvatske stranke zajedno, a Asim je dobio 110 glasova više nego sve bošnjačke stranke.
znači računajući SDP, SBB i tako dalje, tako da nema dileme da oni koji su glasali za SDP, a evo nisu Bošnjaci, da nisu promijenili tu orientaciju kad je u pitanju načine, što ovako malo za analizu, iz kojih razloga ne znam. Znači što ću vas samo malo da spomenu zamaram, kretanje broja glasova na lokalnim izborima za HDZ Bosne i Hercegovine. Znači 2000. godine smo bili jedinstveni, imali smo 2778 glasova. Pa smo 2004. opet smo bili jedinstvena stranka, znači bez osvajavanja, imali smo 2303 glasa. Znači više od 475 glasova više, manje. A onda 2006. kad su nastale 200, kad je još nastala i 1910, smo pali na 1694 glasa. Znači 1694 glasa. 2008. na 2760 glasova. 2010. na 2360, a prošle godine na 2957 glasova. Znači 2957, to znači evo gotovo 200 glasova više nego 2000. godine. To sam govorim koliko smo uspjeli prošle godine uraditi na terenu, ali znači morat ćemo više i ono što nam predstoji na natnući toga raditi. Naravno, kad je neko malo samo zadovoljstvo za HDZ, znači da smo osvojili od ukupnog broja glasova hrvatsko biračko tijelo, osvojili smo 74% glasova na području općine Busovača, znači evo, imamo gotovo dvotrećinsku većinu, u stvari više od većine glasova Hrvata, što nam daje pravo ono kad kažemo da predstavljamo hrvatski narod, i onaj koji osvoji preko 50% glasova, on može predstavljati nekoga, a pogotovo ko osvoji 74% glasova, i to nam daje i pravo, ali isto tako odgovornost da moramo o svemu raditi i truditi se da bude u najboljoj mjeri. Na tome neću više o lokalnim izborima, mislim da smo svi nami to poznato, i sam kad sam govorio oko lokalnih izbora smo dogovorili sa 1990. i s ostalim strankama jedna suradnja, fer i korektna kampanja, mislim da ona u takvom smislu i bila, sve je bilo s ciljem da izvedemo što veći broj glasača na izbore. To je lokalno, nažalost rekao sam županije, na razini županije već je to sasvim druga priča. Na razini države, sad kada je 2010, postoji određeni sad nezadovoljstvo u 90. po pitanju da oni postoji neprepoznatljivi u javnosti, da će tražiti neka druga rješenja, o tom ćemo vidjeti kako. Mi smatramo da jedna suradnja na strateškoj razini ostvarivanja prava Hrvata u Bosni i Hercegovini mora postojati, ne samo sa HDZ 1990, nego svim drugim hrvatskim strankama, ali evo, znate koliko je tih liderskih ambicija, koliko je nekih karijerističkih ambicija, da je to teško uvijek složiti pod ovaj krov. Odnosi sa SDP-om, SDA i tako dalje, samo kratko ću, znači, vi znate da smo ovdje posle odzvanja lokalnih izbora, konačnog rezultata izbora, bila opasnost, evo da zbog ovih odnosa svih koji imamo sa ovim drugim strankama SDP i SDA, da evo, oni preferiraju HDZ 1910 za predsjednika vijeća. Mi smo to ranije opet evo, dogovorili sa općinskim odborom HDZ 90 i oni su na to s time se složili da njihov kandidat bude zamjenik predsjednika, da naš kandidat bude za predsjednika. I mi smo evo, jednom dobrom većinom glasova za predsjednicu općinskog vijeća, znači u općinskom odboru izabrali našu kandidatkinju Mirjanu Plavčić, a onda smo tako, znači, sa takvim složenim odnosom sa 90-om nismo dali prostora SDA i SDP da manipuliraju, tako da je bilo neizbježno takav rezultat i na općinskom vijeću, tako da imamo, evo što rekla Ankica, jedna žena, ali smo isto tako pokazali da ne samo što cijenimo žene i tako dalje, nego i Mirjanu kao osobu, i predložili smo za predsjednicu vijeća, ja vjerujem da će na opravdati povjerenje koje smo dali. A što tiče SDA, SDP i ostali stranaka, sa SDA su bili toliko godina u nekim dogovorom o partnerstvu vlasti i znate da opet sve te godine smo surađivali što moramo na temelju ustava i propisa i odnosa, međutim nismo u tom periodu uspjeli riješiti važna pitanja koja je za hrvatski narod važno, rekao sam što su ustavne promjene, to je pitanje kanala na hrvatskom medijskom servisu i niz drugih pitanja. Isto tako sa SDP, znate da je predvodio ovu alijansu 2001. godine, da je predvodio platformašku vlast prošle godine, međutim u ovim svim turbulencijama on su pokazali spremnost da se ide u rekonstrukciju vlasti u federaciji, što nama jasno odgovaralo, jer ona vlast koja je postavljena na temelju platforma, platformaške politike, platforme političkih nekih dogovora, naravno bila apsolutno protohrvatska i mogla se
dovesti u puno još težu poziciju, da ona, ona sad teče kako teče. Ovo što je aktualno, samo da ne bude, da smo danas bili, da nismo govorili o aktualnim temama, a to je pokrenuta rekonstrukcija federacije od strane američkog veleposlanstva. I sad, ko će jednoj zemlji kao što je Amerika, ovaj, kad pokrene takvu inicijativu, reći da to ne valja, da nije dobro i tako dalje, jer oni su znači tvorci Vašingtonskog sporazuma, tvorci Daytonskog sporazuma i država koja ima mehanizme da upravlja drugim državama, naravno, preko visokog predstavnika znate da su oni prošle i prekušle godine stvari odobrili ono nametanje vlasti federaciji, na tome u tim odnosima je teško nešto drugačije raditi, ovaj, suprotno i promijeniti što oni ovaj, žele. Međutim, ova inicijativa u kojoj su oni za rekonstrukciju federacije ono sam navival, znate, mjesecima tako on to rade, pa smo dali jednom nevladnom udruženju, institut, pravni institut, tako su ga nazvali, da uradi kao neki elaborat ustavni promjena rekonstrukcije federacije u kojem je predviđeno, možete misliti rješenja, da mi i Vitez pripadamo Zeničko-Dobojskom, spojimo sa Zeničko-Dobojskim kantonom, da Krešovo i Kiseljak pripadne Sarajevskom kantonu, da Sarajevskom kantonu pripoji Goraždanski kanton, da se Tuzlanskom kantonu pripoji Posavski kanton, i već vidite ovdje se šta to znači, znači da totalno se utopimo u neke većine u kojima nećemo moći dobrati ništa. Naravno da smo to, kad smo dobili odmah gurnuli u medije i naravno to usudili, da je to apsolutno neprihvatljivo, tako tu ideju u startu eliminirao, međutim treba znati da se na takav način razmišlja i da se pokuša uvijek provesti ono što želi. Pretpostavljamo da ova inicijativa koju sam sad skupio šest kopol neovisnih stručnjaka, vi znate da u to među tih šest i Krešimir Zubak, a malo prije sam vas posjetio, on je 2001. godine potpisao ustavne promjene kojima je definirao da se poništava paritet u središnjoj Bosni, da više je Travnik, onaj amandman koji je uređivao da Travnik treba biti uređen kao grad Mostar da se briše, što je naravno bio temelj da visoki predstavnik proglasi ustavne promjene, on je tako tumačio, evo, hrvatski predstavnici su potpisali to, ali nema dovoljno mehanizama da se to provede u parlamentu, pa ja proglašavam ovaj, te ustavne promjene gdje smo mi izgubili u središnjoj Bosni paritet, a paritet nam je omogućavao da ravnopravno sudjelujemo u odlučivanju u županiji, da je pola ministara Hrvata, pola Bošnjaka, da ima zamjenika ovaj, predsjednik vlade i tako dalje. I to je osiguravalo jednu nacionalnu ravnopravnost, a poništenje tog pariteta otvoren je put u građansku središnju Bosnu, opet sam malo prije govorio, znači jedini multietnički prostor Federacije Bosne i Hercegovine i u tome znači treba nas puno više snage da ostvarimo tu ravnopravnost. A što tiče Zubaka, mislim da ne treba dalje trošiti riječi, najvjerojatnije je ovaj jedan projekat, da li on iza poče da ne postigne nikakav rezultat, ali očekivati sve su procjene da neće biti praktički ništa od toga moguće napraviti, pogotovo što još ne znamo s kojim je ciljem, znači koji je projektni zadatak toj skupini da napravi. Jel je projektni zadatak da napravi učinkovitu efikasnu upravu, jer je cilj da Hrvate utopi u većinske bošnjačke županije, jer je cilj samo reorganizacija administracije ili teritorijalna reorganizacija. Tako da je puno toga ostalo još u dilemi, ali vidjet ćemo i pitanje koliko će toga imati. Procjenjuju mnogi da neće biti ništa, ali evo, treba biti oprezan. Ne znamo na kraju kako će ono rješenje ponuditi. Što se tiče presude Sejdić Finci, to znate, ta presuda već nekoliko godina čeka i da je onda Europska unija rekla, ukoliko ne prevedete presudu, ne provedete i ne implementirate presudu suda iz Strasbourga, ne možete ući, ne možete dobiti status kandidata, odnosno ne možete završiti, konačno propisati pristupni sporazum, a onda li status kandidata, čim se otvorio status kandidata. Znate da smo mi to želimo iskoristiti u smislu da pored toga da se omogući ostalima da se kandidiraju za člana predsjedništva i u Dom naroda, da želimo osigurati i da člana predsjedništva i zastupnika u Dom naroda bira narod koji čisto u predstavnici. Na tome, u tome je, evo na neki način, u jednoj mjeri već postignuta dobra pozicija, a to je što se išlo korak po korak, pa se definiralo prvo i to se potpisalo, znači svih šest, odnosno sedam stranaka plus SDA, jer je SDA u ranijih konstelacija bila šestorka pa je to potpisala, da će se tražiti mehanizam koji će onemogućiti jednom narodu da bira drugom predstavnika. Odnosno, kad suprotno to postavili, znači da se jednom narodu omogući da bira svoje predstavnike, e sad, ako su to dogovorili, idemo sad tražiti mehanizme kako ćemo to uspostaviti i to je ono što je dobro, što smo u jednom velikom mjeri bili u suglasju, moram to reći ovdje otvoreno javno, sa SDP-om,
međutim kad je došlo do puno napada, ova se strana sam malo referirao, međutim veliki dio toga usuglašen oko načina izbora zastupnika u Dom naroda Federacije, iz kojeg se bira Dom naroda, klub svakog posljednog naroda, odnosno bira se Dom naroda Bosne i Hercegovine, jer se iz Republike Srpske bira ovaj klub Srba, većim dijelom jedan dio iz Federacije, tako da je to uglavnom usuglašeno. Ostalo još što nije dogovoreno, a to je način izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer vidjelo ste da kad je se već postiglo blizu neki kompromis, onda opet ove federali, tako će nazvat stranke, kažu ovaj, da oni ne prihvaćaju reciprocitet, asimetrično rješenje, pardon, ne prihvaćaju asimetrično rješenje, što je apsurdno, jel? Nego samo to je izgovor da se ne implementira taj dogovor, odnosno da se ne realizira, jer im odgovara postojeće stanje. I zato se ovo ne rješava. Znači, postojeće stanje odgovara Srbima, logično, oni biraju Republike Srpske, domaćina su oni glavna svog člana predsjedništva, Bošnjacima, bošnjačkim strankama odgovara postojeće stanje, jer oni biraju dva člana predsjedništva, jednog Bošnjaka, jednog hrvatskog predstavnika, prema tome postojeće stanje odgovara. I od odatle je zainteresiranost, ono što mi stalno u glazbu s međunarodnom zajednicom govorimo, jedini mi smo stvarno zato da se riješi ovo pitanje i da Bosna i Hercegovina napreduje ka evropskim integracijama. Sad, u ovome smislu smo, u ponedjeljak treba mislim razgovarati ime HDZ-a sa ovim europskim predstavnicima po pitanju modela kako da se, kako su ono promovirali pomoću ovih elektorskih glasova, da se izabere iz 12 izbora jedinica koji sad postoji u federaciji ili 10 izbora jedinica po načelu da izbora jedinica je županija, kako da se izabere onaj član predstavnika. Su oni predlagali da se određen broj glasova koji dobije po tim izbora jedinicama dodaje određen broj glasova elektorskih, pa da onda to se izabere. Moje neko razmišljanje koje sam juče predložio na predsjedništvo, to je da broj elektorskih glasova odgovara proporcionalno broju tog naroda u toj izbora jedinici, odnosno ukupan broj tog naroda ukupno u federaciji, što je bi naznačilo, eto primjera, da imamo 100% glasova Hrvata, da je procenat 1%, 1 elektorski glas, ukoliko u županiji Središnja Bosna ima 25% Hrvata, od ukupno Hrvata, onda bi se svi kandidati u ovoj izbore jedinici borilo za 25 elektorskih glasova. I onda kad se zbroji svi u Zapadnoj Hercegovini, eto 40%, 40 elektorskih glasova, kad se zbroji svi ti elektorski glasovi, dovolj se utjela sad, opet se preračunati kroz sve matematičke modele u svim varijacijama, što ako dogodi onda da imamo 10 hrvatskih kandidata u Zapadnoj Hercegovini, pa onda se oni svi razjedine pa dobiju po 1, 2, 3 glasa, pa onda opet ne možete ostvariti premoć od ovim glasovima koji dobiju iz Sarajeva, Tuzle, Goražde i tako dalje. Ali evo, to su samo malo detalja, ako viš koga više interesira da može biti u tijeku. Naravno, kad sam na početku rekao da smo krenuli svi ovu borbu u jednu ostvarivanje prava hrvatskog naroda, rekli smo, krenuli smo zajedno, prva je bila ta intencija, znači bez ovih, ono što nam danas otežava našu borbu za ravnopravnost, a to je što se puno puta tumači da je HDZ i za zapošljavanje, i za infrastrukturu i tako dalje, sve to treba raditi uporedo, ali osnovna borba Hrvatske demokratske zajednice za ostvarivanje prava hrvatskog naroda. I to smo naravno krenuli zajedno, svi naši branitelji, nažalost svi oni koji su stradali, ali ne smijemo dopustiti da danas neko počne dijeliti branitelje i HDZ i tako dalje. I mi smo donijeli zajednički stav na predsjedništvu HDZ-a, sve ono što naše braniteljske udruge zalažu se, imaju stavove po pitanju bilo koje zakona, to su naše stavove. To sam rekao i dragi i Dragano i našim predsjednicima udruga branitelja, znači ono što bilo koji zakon predlaže, zajedno ćemo raspraviti i oko toga ćemo zajedno naši predstavnici u svim, na svim razinima, u svim parlamentima zajedno braniti. Samo za rečenica dvije oko ovih naših otpuštenih pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su prije, ne znam, nije, 2-3 godine, više ne znam koliko godina, otpušteni iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pa je nam zakonom državni bilo regulirano da imaju pravo na mirovinu, pa onda je taj zakon bio, zakon osigurao pravo, nisu bila osigurana sredstva, pa su oni prosili da otečasni šatorski gore naselja ispred parlamenta Bosne i Hercegovine, Marindvoru, pa onda je taj zakon ukinut na razini Bosne i Hercegovine, ali jednom odrednicom rečeno da će se ta prava riješiti u entitetskim, na entitetskoj razini, i onda međutim kako zakon nije na entitetskoj razini donešen, oni su još uvijek dobijali neku podukama vlade, neku nadoknadu mjesečno 300-400 maraka koji mjesec, u suštini nisu riješena prava.
i međutim oko ovoga ne postoji nijedna stranka, to moram reći ovdje otvoreno, nijedna stranka nema dileme da oni su već stekli pravo, samo im treba naći način kada, na koji način to pravo regulirati kroz zakonodavstvo federacije, a onda je nedavno pred našu sjednicu zaštitu doma došlo njih gore oko 1000, tako po mojoj slobodnoj procjeni, da traži da se izričito taj dan donese zakon o njihovom prijevremenom umirovljenju, a s druge strane poznat je stav Međunarodnog monetarnog fonda da ako se riješi posebnim zakonom, to znači povećavanje davanja iz proračuna, a to znači da oni odmah sad prekidaju stand-by aranžman, a to automatski znači da ove godine tranša je 305 miliona u federaciju, doma nema ti 305 miliona, država ima iz stand-by aranžmana 400 miliona, znači pola od toga je federacija, znači on bi se, jer država se sva sredstva namiruje iz neizdanih poreza i oni, znači kad se prikupi neizdanih porezi, ono što treba država, država uzme koliko njima treba, ne koliko ostane, koliko njima treba, a ono što preostane ide na NPT, poreznom koeficijent koji se dijeli, na tome kad bi prestao stand-by aranžman, on bi automatski ti 200 miliona koji nedostaje zagrabili iz federacije, 200 iz Republike Srpske, znači ovih 300 i ovih 200, to je već 500 miliona, a u proračunu federacije u ovoj godini koji iznosi 2 milijarde i 200 miliona, realno ostvarenje je 500 miliona, jer je 600 miliona, 670 miliona predviđeno vraćanje dugova. Znači sad oduzmite 600 milijardi 500, kad oduzmete još 500, ostane znači milijarda manjka u proračunu, što bi onemogućilo bilo kako funkcioniranje federacije, što bi totalno završilo jednim samodušavanjem. To je naravno potakla SDA koji, znači, žele se na takav način evo, da pokaže kako su oni bliski braniteljima, a s druge strane računalo se da ćemo mi srušiti taj projekat i da ćemo onda omogućiti da njihovi ministri došli novac. Pa smo to predlagali nekom odlukom koji je definirano, znači da će do 15.3. obvezali u smijenjenu vladu da dostavi prijedlog zakona koji će rješavati zajednička povoljna, sve zajedničko povoljna umirovljenja, koji će opet biti poseban problem, da sad puno ne dužimo oko toga. Ukoliko to ne uradi, do 24. će se onda uvesti posljednim zakonom, ukoliko se donese ovaj jedinstveni zakon. A sam informacija da oko toga, da postavljamo, imate vi puno pitanja, da vas pitaju i tako. Odnos svemu ovome sa Republikom Hrvatskom jako važan. Uspostavili smo ga i nas njima stalo uspostaviti na istinu razini, znači onaj koji je u Hrvatskoj na vlasti, da s njima surađujemo, bez obzira što to nekad nije HDZ s kojima smo u sestrinskim odnosima, tako da kažem da se radi o strankama, zato u sestrinskim odnosi. Predsjednik, evo vidio ste, neka se vidi u medijima, neka se i ne vidi, puno puta se ne vidi, i malo te ne svaki tjedan, ali svaki drugi tjedan u Zagrebu, i kod Josipovića, i kod Milanovića. Ono što sam vidio danas i u Večernjaku, mi dvojica nisu baš u dobrim odnosima, Milanović i Josipović, ne znam, ja, neki od osobnih svijeta, ali evo, čak i novno piše, to sam znao i ranije. Ali to su njihove stvari, zovu njihovu tešku situaciju, zabrinjavajuće da i HDZ Hrvatske ne povlači baš odlučne poteze koji bi im dizao rejting, nego čini se da se još bave osobnim međusobnim obračunima, što naravno neće doprinijeti rastu popularnosti. Ono što je važno, što smo mi bili planirali posle izbora odmah da krenemo u aktivnost, a to je popis pučanstva. Popis pučanstva je vjerojatno po meni puno važnije od izbora. Zato što se radi svake 10 godina, a evo nije se vršio 23 godine. I evo nedavno odluku donio državni parlament da se raditi u 10. mjesecu ove godine. Popis pučanstva, vidjeli ste koliko sa bošnjačke strane već su udruženja nastala, zajednice oko toga kako popisati sve bošnjake. Da se ne izjašnjavaju kao muslimani, nego kao bošnjaci. Jer svi izračuni koji proizlaze iz proračuna, znači popis je potreba statistike, potreba računavanja, potreba podataka, svega ono ostalo. Međutim, koliko na popisu bude Hrvata, Bošnjaka, Srba, služit će za popunjavanje i državnih struktura, za formiranje vlasti i svega ostalo što nam čini. Na popis, mi ćemo oko toga zasigurno imati puno širi sastanaka i tako da ćemo sam baviti popisom, prvenstveno trebamo razmišljati ko će nam sve popisivati. Jer znači, ukoliko u popisnom listu list stoji tamo ono će ga pitati kako se, da to želite izjasniti o nacionalnu pripadnost. I kad pitate čovjeka koji nepismen, on će reći, ne znam šta je to. Bez ponižavanja bilo koga, ja sam popisivo, 21. znam kako ljudi reagiraju. Ako on ne pita
želite se izjasniti kao Hrvat ili kao Bošnjak ili kao Srbin, sad će čovjek, svaki će naš čovjek reći, pa hoću Hrvat, ja sam Hrvat čovjek. Ali ako ga ne pitate, uopće će se izjasniti. I ako ga pitate, da on kaže Hrvat, on upiše Bošnjak, to je. Sad se evo gore bitka bio održava zimi, kako je taj formular izgledat? Znači, da li će ovaj popisivač morat obvezno pitat i nudit odgovore ili će samo pitat želite li, ne želite li, kako se izjašnjavati. Drugo, to moramo odmah početi objašnjavati. A, mislim, djelo je banalno, da katolik i Hrvat nije isto. Razumijete? Znači, moramo od toga početi, znači da je katolik vjeroispovijest, da je Hrvat nacionalna pripadnost i to moramo svima da se treba izjasniti i drugo, jedno i drugo. Za katoličku crkvu je jako važno da ima katolika što u Hrvatskoj izjasno se velikom procentu, međutim, tako se ne ponašaju. Ali evo danas puno ne gledam, pošto duže sam već, popis kućanstva, molim vas, odmah svi kroz razgovore početi pričati da svi se moraju tražiti da se izjasni kao Hrvat, da se izjasni kao katolik, naravno, to će crkva vjerojatno promovirati. I ono što još je važnije, taj dan mogu doći svi koji nisu ovdje, koji imaju imovnu, samo i dođe se popišu. Znači, obvezno doći tu da se popišu. I razmišljati, molim vas, nemojte po sistemu da budemo, kad bude predlaganje popisivača, evo on ne radi fin, a što on razmišlja jako čudno oko nekih teza, to zaboravimo. Ovo nam treba prvo, kako razmišlja o onome, kako popisati to i šta je važno. Znači, oko toga će biti u narednom periodu, puno ćemo mi oko toga raditi, mislim da je to prevažno, prevažno nam je to koliko će nas biti, tako će biti stvarno stanje i u Gusovači, a tad moramo pozvati sve one, bez obzira gdje živio, u inozemstvu, u Hrvatskoj, bilo gdje, kad ako imaju ovdje imovinu, da na dan popisa dođu, da popišu svoju imovinu, pa će koliko je našli se ljudi još i povratnika nije vratilo, koliko je otežano, koliko kuća nije obnovljeno itd. itd. A ne, da niko se nije pojavio, niko nije popisao, to ne postoji. Statistički to ne postoji, to će biti na veliki problem. Ono što je jako važno, znači ovo svemu, kad sam rekao da po procentu broja glasova koji imamo, 74% svih hrvatskih glasova u Gusovačkoj koji su izišli na izbore, a rekao je da veliki procent ljudi izišao, to je naša odgovornost i odgovornost prema popisu i prema svemu ostalom. Odgovornost je naša se ogleda i kroz funkcioniranje i sporta u Gusovači i kulture. Evo želim posebno zahvalim i onima ljudima koji su organizirali ove baš pogotovo brojnije sportove koji se tiču vežu veći broj sportaša i posebno i Nikci dugogodišnje u košarci, gospodin Dragi Ljubos je negdje išao koji za nogometni klub, koji su puno je tu napora, nastoji na sve načine osigurati to financijsku potporu, međutim u teškim vremenima normalno je to teško da uvijek pada najveći teret na njih, na prve njihove suradnike. Ali evo, Hrvatska demokratska zajednica će nastojati u narednom periodu da naši dužnosnici tu sudjeluju, da daju doprinos, ali evo pozivam sve vas, ako ništa da odemo na te sportske i kulturne događaje, da tamo damo time doprinos da ovo je Gusovač i taj dio funkcionira. Naravno, kad gledamo Hrvatsku demokratsku zajednicu kao uopće stranku i pokret u Bosni i Hercegovini, ona je svaki dan, evo možemo reći, jača. I sad, iz druge strane, i naši, evo da kažem pod navodnim znacima, protivnici, da ne kažem neprijatelji, cijene to i oni smatraju da HDZ kad ništa više ne bi radio, sigurno je pobjednik na sljedećem izboru, međutim, nama nije potrebno da pobjedimo na izboru, nama potrebno da ostvarimo ciljeve koji smo zacrtali. Na tome, preko 30.000 članova je oni koji imaju iskaznicu, nažalost ne plaćaju svi članarinu. Ja vas pozivam ovdje koji isto tako je član HDZ-a, članina je simbolična, 5 maraka, oni koji su uposleni, oni koji nisu uposleni, studenti, umirovljenici, marka mjesečno. Tako na taj način pokazuje na svoj odnos prema stranci koliko želimo doprinijeti da ona i u tom dijelu funkcionira, jer naravno danas je teško osigurati sve ono što je potrebno da funkcionira. Želim još napomenuti da u ovoj našoj organizaciji, naravno najvažniji, pored ovih svih struktura ljudi koji su negdje u vlast, tako dalje, najvažnija struktura rad ogranka. Mislim da tu nismo postavili maksimum na koji bi trebali, tu stalno treba povećavati, pa i večeras, danas, sastanak koji ovdje, treba to prenijeti dalje ljudima, trebaju dobiti informaciju i oživiti rad ogranaka, treba se gledom dobiti i sutra opet se vraćamo na to koliko ćemo angažirati i motivirati ljude na svim ovim aktivnostima koje radimo. Naravno, HDZ Bosne i Hercegovine neminovan sugovornik oko svih ustavnih promjena,
i to ćemo se naravno naći načina kako ćemo doći do rješenja. Naravno, ovo je proces, ako smo govorili da je od 90. je krenulo, pa smo rekli na neki način, evo ti svih planova, kut ljerova, stop to go, resolveno, opet si došlo do nekog, opet dogovora oko nekog preustroja, znači nekako se ciklično vrtimo u tim nekim krugovima, ali naravno ne smije se beshrabiti ništa koliko je teško, nego moramo biti svjesni da će možda ovaj proces biti možda duži od života nekih od nas, ali je bitno da ima oni koji će nastaviti dalje, koji će imati sa istim ciljima, sa istim žarom borce i davati svoj doprinos kako bi to napravili. Naravno da ćemo u narednom periodu svi zajedno, ja vjerujem, znam da je teško nekad slobodno vrijeme, pa je ta politika je dosta puta ljudima odvratna, ali na koji način ako se ne organiziramo, evo busovač, evo slobodno gledamo busovač, ali se ne organiziramo, ako ne sjednimo ovako, ako ne sjednimo u različitim drugim krugovima, neće ništa samo o sebi. Znači očekivati da neko drugi uradi, pa onda kritizira što to nema ništa, mislim da je nekorektno. Na tome i mi smo svjesni, donosimo jedan teret i tog javnog djelovanja, isto djelovanja u politici, pa za sto stvari ćemo biti krivi što nema veze s tim, ali za svaki slučaj bit ćemo vjerovatno u sebi zadovoljni ako nešto druga. Svega napravimo što dosta napravili 23 godine, imamo razloga za zadovoljstvo, jer su svi pak obrali na ovim prostorima, nažalost, previsokom cijenom smrti invalida i svih invalida i u glavi koliko nas se ima, s jednom teškom traumom tog rata i gubitka bliži, ali zasigurno ima razloga i za borbu, ima razloga i za uvjerenje da možemo to napraviti. Ja vjerujem da smo svi uvjereni da je ispravno to što radimo, da su ispravni naši ciljevi, da smo zbog poštivanja i svetosti žrtve koju smo podnijeli u ovom proteklom periodu, da imamo taj jedan cilj, znači bolje života i naroda i svakog pojedinca koji živi i u Bosovići i Bosni i Hercegovini. Želim vam svima čestitati i uspjehe koje smo postigli na svemu što ste doprinijeli 23 godine i želim vam naravno svima vama i vašim obiteljima uspjeh i svaku sreću u životu. Hvala vam lijepo.